Italijanski filozof Giorgio Del Vecchio značenje prava objasnio je kroz misao. Svi znaju šta je pravo, ali ga teško mogu definisati. Da bi, kako sami kažu, razriješili misteriju definicije prava, Igor Mirjanić, Marko Romić i Sara Mandrić upisali su studije prava. Za 4 godine studiranja na Pravnom fakultetu Univerziteta u Banja Luci, ovo troje mladih pravnika ostvarili su izuzetne rezultate. Obrazovanje, znanje i brojne nagrade za sve to imaju. Kažu da im je sad zadatak da sve to pokažu kroz rad. Za sada to namjeravaju postići u Republici Srpskoj. Interesovanje za pravo se kod mene javilo veoma rano, jer s obzirom na to da potičem iz pravničke porodice, uvijek su ta vrata svijeta prava meni bila pomalo odškrinuta. Uvijek sam nekako bio okružen zakonima, raznim propisima, udžbenicima prava. I onda kada je došlo vrijeme da odlučim koji fakultet da upišem, tu se nije mnogo dilema postavljalo. Bilo je više opcija, ali je pravo bila i ostala ona prva. Nekako tokom studija kasnije, ta moja početna zainteresovanost se razvila u privrženost, pa čak bih rekao i ljubav prema pravnoj nauci i pravnoj struci, naravno kako smo sve više i dublje ulazili u taj svijet prava. Mogao bih reći da su bila dva glavna cilja. Prvi je bio naravno završiti fakultet, odnosno okončati studije u roku. A drugi je bio, kada sam već odabrao pravo kao svoj životni poziv, da onda iskoristim vrijeme studija da što je više moguće znanja i vještina steknem koje će mi kasnije u profesionalnom životu trebati. Pitanje izbora fakulteta je jedno od najvažnijih, ali i najtežih pitanja u životu svakog mladog čovjeka. Kada sam završila srednju školu, našla sam se zaista u jednom razmišljanju s obzirom da su me interesovale i prirodne, ali i društvene nauke, te sam od uvijek željela da spoznam svijet oko sebe, način na koji funkcioniše. Upravo poznajući zakone koji regulišu gotovo svaki aspekt savremenog života, te po samom završetku pravnog fakulteta stičemo uvid u to kako funkcioniše sama država, te imamo drugačiji pogled i ugao posmatranja na samu državu i društvo u kojem živimo. A ono što je također velika prednost samog pravnog fakulteta jeste što omogućava po završetku da se bavimo različitim zanimanjima, a nova zanimanja se konstantno otvaraju, budući da pravo prati razvoj i društva i ekonomije i tako dalje, te ne moramo odmah da se opredjelimo onime čime ćemo se baviti u budućnosti kada odrastemo. Ljubav prema pravu seže još u dane mog djetinjstva, kad sam sa mojim djedom razgovarao o strukama koje oblikuju našu stvarnost i sadašnjost, i uvijek je negdje u tim razgovorima dominirala priča o pravnicima. Ljudi koji stvaraju pravo, ljudi koji primjenjuju pravo, koji su prisutni u svim sferama svakodnevnog života. I vjerujte, ne možete kao dijete biti imuni na takav jedan uticaj. I negdje kako sam kroz život išao, sve više sam volio društveno-humanističke nauke i u gimnaziji sam definitivno odlučio da pravne nauke će biti onaj poziv s kojim ću se ja u budućnosti baviti. Ja vjerujem da negdje početak produbljenog znanja o pravu počinje nakon završenih doktorskih studija. Što znači da nakon uspješnog završetka master studija, kojima se nadam u nekom budućem periodu, moja želja je da upišem doktorske studije i nakon toga da se bavim pravom kao naukom i kao teorijom. Pravo je, kažu, njihova najveća ljubav, ali tu vrstu ljubavi treba konstantno graditi i usavršavati. Najviše su ponosni na to što su postali samostalni i obrazovani ljudi, ali i na svoje kolege sa kojima su dijelili studentske klupe. Ponosan sam na ljude s kojima sam studirao. Na one s kojima sam dijelio svoje studentske klupe, koji između ostalog i danas pored mene govore u vašoj emisiji, ali i na sve one koji možda nisu obuhvaćeni ovom emisijom, a sa mnom su sticali znanja na ovom fakultetu, bilo da je riječ o mlađim ili starijim kolegama. To su sjajni ljudi. To su ljudi na kojima će Republika Srpska da počiva sutra. I njen, naravno, pravosudni sistem.
to je jedan ljudski kapital koji ću cijelog života nositi i sve te uspomene koje su neizbrisive. Vi ponekad zaboravite neki paragraf, član, zaboravite i dosta, ali ovo su stvari koje ostaju za života. Najviše sam ponosna to što sam uspjela tokom studiranja da uspostavim tu neku hijerarhiju prioriteta, odnosno da odvojim ono što je važno od onoga što nije, ono što je više važno od onoga što je manje važno, da postanem samostalnija, zrelija, sposobnija osoba, ali također da se uvjerim u to da se trud i rad uvijek isplate i da treba čovjek da bude uporan, naravno, i da bude istrajan. Igor, Sara i Marko primjer su da predan rad daje i rezultate. Oni su uspjeli u tome i imaju, kažu, važnu poruku za sve sadašnje i buduće studente. Najviše bih volio kada bismo svi kolektivno shvatili da kraj obrazovanja, formalnog obrazovanja sa diplomom u ruci, ne znači i kraj suštinskog obrazovanja, stalnog usavršavanja, učenja. Svjedoci smo da se svijet neizvjesno mijenja, pa čak i mi mladi koji baš zbog mladosti ne pamtimo toliko mnogo u prošlost, vidimo da se da to kratko vrijeme svijet drastično izmijenio. Mi ne možemo znati šta će biti sutra, ali ono u što možemo biti sigurni jeste da će se svijet nastaviti neizvjesno mijenjati. Da bismo mi bili u korak sa tim svijetom, da bismo se njemu prilagodili, neophodno je da se i mi stalno prilagođavamo, da stalno učimo, razvijamo svoje vještine, odnosno stičemo nova znanja i nove vještine. Samo tako ćemo biti u korak sa vremenom, a to je važno da bismo mogli da uvijek štitimo i promovišemo one vrijednosti, neke opšte ljudske životne vrijednosti, ali evo za nas pravnike specifične pravne vrijednosti. Moja poruka za buduće studente jeste jedna misao da sva filozofija jednog običnog života jeste da pomirite dužnost sa uživanjem i da uživate onome što treba da radite. Odnosno, da čovjek treba da upozna sebe, da se opredili za ono zanimanje koje mu neće biti samo isključivo posao, nego koje će raditi sa uživanjem i koje će ga ispunjavati. A s druge strane, poruka sadašnjim studentima jeste da se ne obeshrabre ukoliko padnu neki ispit na položaj kolokvijum, nego da im to bude zapravo dodatna motivacija da ulože više truda i rada. Kao pravnik ohrabrujem sve buduće studente prava da ukoliko se često pitaju da li je nešto pravedno ili nije pravedno, da li nešto treba ili ne treba da bude, kako treba da bude, oni imaju već taj supstrat u sebi koji najbolje će biti oblikovan na pravnom fakultetu. A najbolji pravni fakultet u našoj državi je pravni fakultet u Banja Luci. Zato mislim da njihov izbor ne može biti pogrešan. A kao čovjek, možda negdje uvijek me one riječi patrijarha Pavla podsjećaju, ne da budemo slavni i važni, već da budemo dorasli vremenu u kome smo i mjestu na kojem smo.